Hvala vam lijepa, lijepi pozdrav svima, hvala vam što ste došli. Tema ovog obraćanja javnosti su naravno katastrofalne štete od tuče koje su u dva navrata u samo desetak dana razmaka pogodile sjeverozapad Hrvatske, dakle Varaždinsku županiju, Međimursku županiju i Krapinsko-zagorsku županiju. U onom prvom naletu pogođena je i Banovina, odnosno područje Banovine. Napravljene su, odnosno pričinjene su iznimne materijalne štete u Varaždinskoj županiji na staklenicima i plastenicima, jednako tako i u Međimurskoj županiji. A prilikom ovog prošlog izuzetno jakog udara tuče, prošloga tjedna, Krapinsko-Zagorska županija, odnosno općine Zagorska sela, Klanjec i Kumrovec, pretrpjele su iznimne štete. Povod mojeg današnjeg obraćanja javnosti jest činjenica da je ministrica poljoprivrede Vučković izašla na teren odmah prošloga tjedna i iznijela 4 nevjerojatne neistine. Pa želim sada reći zašto i na koji način ministrica Vučković obmanjuje javnost. Prvi je, naravno, ona kaže, obrana od tuče provodi se samo na sjeverozapadu Hrvatske, a financira se novcem poreznih obveznika cijele Hrvatske. Dakle, ovdje slobodno možemo reći da se radi o jednoj nevjerojatnoj bezobraštini, bezobrazluku ministrice Vučković, jer citirat ću sam zakon o sustavu obrane od tuče koji kaže obrana od tuče je od interesa za Republiku Hrvatsku i provodi se na branjenom području, a to je cijeli teritorij Republike Hrvatske. Što, dakle, uopće znači izjava ministrice Vučković da hrvatski porezni obveznici svojim novcem financiraju protugradnu obranu u samo jednom dijelu Hrvatske? Što to znači? Hoćemo li onda očuvanje dalmatinskih spomenika prepustiti novcu isključivo stanovnika koji tamo žive? Naravno da nećemo. Dakle, to je prva laž ministrice Vučković. Druga laž je da ona kaže da ne postoje dokazi da je protugradna obrana učinkovita. Svi možemo slobodno pretpostaviti da trenutno vladajući idu prema ukidanju obrane od tuče, ali izvješće Svjetske meteorološke organizacije precizno pokazuje da se ne samo mogu kvalitetno i dobro i sa rezultatima provoditi procesi obrane od tuče, nego se čak preporuča vladama i znanstvenim institucijama da prošire istraživanja i da povećaju ulaganja u sustave obrane od tuče. Treća laž ministrice Vučković koju smo čuli na tamošnjoj presici je kad kaže da ministarstvo sufinancira mreže, zaštitne mreže kao oblik osiguranja, odnosno čuvanja poljoprivrednih kultura od tuče, te da radi i na sufinanciranju osiguranja. Kao prvo, mreže nisu adekvatna zaštita od tuče. Mrežama se ne mogu štititi sve poljoprivredne kulture, dakle uljarice, žitarice, koje su izuzetno bitne u ovome trenutku kada svi svjedočimo velikoj svjetskoj krizi, prvenstveno u nabavci i proizvodnji baš uljarica i žitarica. Njih, poštovana ministrice, ne možemo štititi mrežama. Drugo, mreže nisu rješenje. Mreže traju 5 godina. Možete li samo zamisliti koliko, recimo, plastike ide u zaštitu jedno 10.000 hektara poljoprivredne površine? Mikroplastika sa tih mreža ulazi u tlo, onečišćuje ga. Životni vijek zaštitne mreže je 5 godina, nakon čega se mora baciti. Sad zamislite 10.000 hektara plastike koju negdje moramo baciti. To je jedno ozbiljno onečišćenje. Četvrta laž ministrice je da srebrni jodid koji se koristi u protugradnoj obrani, s njime se zasijavaju oblaci ili se pušta sa tla, proizvodi onečišćenje. Još jedna apsolutna laž. U dokumentima koje ćemo vam dati nakon presice precizno stoji iz izvješća Svjetske meteorološke organizacije, citirat ću precizno, sve objavljene studije pokazuju da ne postoji značajan utjecaj srebrnog jodida na okoliš ili ljudsko zdravlje. Eto, to su 4 neistine ministrice Vučković. Ono što je istina je da Domovinski pokret od ovoga trenutka pokreće proceduru za hitnu tematsku sjednicu Odbora za poljoprivredu u Hrvatskom saboru i tražit ćemo odmah da se zakon o zaštiti, odnosno obrani od tuče, samo poštuje. On trenutno postoji, ali ga hrvatska vlada ne želi provoditi u djelo. Što radi hrvatska vlada? Ona kaže stavite zaštitne mreže, mi ćemo to sufinancirati i osigurajte se. Opet još jedna neistina. Osiguravajuće kuće ne žele osigurati male parcele, a i u slučaju da se dogodi šteta isplaćuju vrlo mali postotak i to isključivo štete na površini, a ne štete na proizvodu.
I za kraj reći ću da iz dobro obaviještenih izvora saznajemo da će Vlada Republike Hrvatske pričekati odlazak Sabora na ljetnu stanku i onda će krajem srpnja na sjednici pokušati progurati prijedlog zakona o prestanku važenja zakona o obrani od tuče. Dakle, hrvatski građani moraju biti svjesni da će im Vlada iza leđa, a isto tako i Saboru iza leđa, pokušati ukinuti obranu od tuče. A buduće štete koje će biti u desecima i stotinama milijuna kuna snosit će naravno novcem poreznih obveznika, novcem hrvatskih građana, novcem svih nas.